Radio Sarajevo i Radio Banja Luka. Branko Ćopić, Bašta sljezove boje, Radio Roman. Muškarci obično slabo razlikuju boje. Ali jedan takav neznajiša u bojama, kakav je bio moj djed, takvog je bilo teško naći. Njegov spektar svodio se na svega 4 osnovne boje, a ono ostalo, to nije ni postojalo ili se svodilo u najmanju ruku, ako je čiča dobre volje, na neki vrlo neodređen opis. Žuto je, kao i nije žuto, nego nešto onako, i jest i nije. U jedno od najprijatnijih doba godine, skoro preko noći, rasvjetao bi se u baštici kre naše kuće crni sljez i ljupko prosinuo iza kopljaste pocrnjele ograde. On je u mirna sunčana jutra zračio tako povjerljivo i umiljato da to nije moglo izmaći čak ni djedovu oku i on bi udobrovoljeno gunđao majući se po dvorištu. Pazi, Derga. Sve se bašta modri ko čivit. Ono istina, na sljezovu cvijetu jedva da je negdje bilo tragova modre boje, ali ako je džed kazao da je modra, onda ima da bude modra i kvit. Isto se tako moglo desiti da neke godine džed rekne za tu istu baštu da se crveni. I onda za tu godinu tako i važi. Sljez mora ostati crven. Džedov rođak Savo Damjanović, negdašnji kradljiva sitne stoke, a podstarost ispičutura i pričalica, i nenamjerno je znao da najedi mog dobrog djeda. Dok djed priča, on ti ga istom začuđeno prekine. Otkud lisica crvena kad je žuta? Vidi ga. Žuta. Žut je tvoj nos. Crvena. Ta sve nas je odavde do bijača znaju da je žuta. A ti... Bijač. I drugi su ljudi ležali u bijačkoj kuli, pa ne vjerujem da je lista žuta. Bude ti je pi tu moju rakiju čuti. Nek vari mi unučadi. Zbog djedove tvrdoglavosti u pogledu boja, ja sam na prvom koraku od kuće upao u nepriliku. Bilo je to u prvom razredu osnovne škole. Negdje sredinom godine učiteljica nam je pričala o vuku. Te živi ovako, te hrani se onako, dok ćete odjednom upitati. Djeco, da čujemo, ko zna kakve je boje vuk? Niko ne diže ruku. Evo, Branko je digao ruku. Hajde ti nama, Branko, lijepo kaži, kakve je boje vuk? Vuk je zelen. Bog s tobom, dijete, pa gdje si to čuo? Kaže moj djed. A nije tačno, nije vuk zelen. Jeste, zelen je. Vidi ga. Ma kaži ti svome mudrom djedu da to nije istina. Vuk je siv, siv, zapamti. Skoro plačući otklipsao sam toga dana kući i šmrcajući ispričao djedu sve što se u školi dogodilo. Ni slutio nisam kakva će se bura iz toga podići. Šta? Pred čitavim razredom mog unuka Miljenca tegljiti za uši? A mene je stareno posprdno nazivati mudrim, bolje rečeno budalom. Dotle li smo došli? I još reći da vuk nije zelen, već nekakav... to se ne može tek tako proći. Sutradan, pušući poput guska, djed je doprijao zajedno sa mnom u školsko dvorište i pred svom dječurlijom razgalamio se na učiteljicu. A je li ti, šiškavico, ovakva i onakva? Ti mi bolje od mene znaš kakav je vuk, a? Nije zelen. Pazi ti nje. Ja se s vucima rodio i odrastu. Čitavog vijeka s njima muku mučio, ona ti tu.
Po turu bi tebe trebalo ovim štapom, pa da se jednom naučiš pameti. Izvika se djed, rasplaka se učiteljica, a i mi đaci od svega toga uhvati smo neku vajdu. Toga dana nije bilo nastave. Već sljedećeg jutra djeda otjeraše žandari. Odsjedi starina 7 dana u sreskoj buvari, a kad se vrati, ublijedio i mučaljiv, on mi naveče poprijeti prstom. A ti, jezičko, nek te ja još jednom čujem da blejiš kakav je ko, pa ću ti ja pokazati. Vuk je zelen. Šta te se tiče kakav je vuk? Pa kad me ona pitala. Pitala te, imao si da čutiš pakvic. Sljedećeg proljeća, bujnog i kišovitog, sljez u našoj bašti rasvjetao se kao nikad dotad, ali starina kao da ga ni zapazio nije. Nisu tu pomagala ni sva trtljanja neumornog rođaka Save, djed je bio slijep i za boje i za sve cvijeće ovog svijeta. Tuga da te uhvati. Minulo je od tih neveselih dana već skoro pola vijeka. Djeda odavno nema na ovom svijetu, a ja još ni danas posigurno ne znam kakve je boje sljez. Znam samo da u proljeće iza naše potamnjene baštenske ograde prosine nešto ljubko, prozračno i svijetlo, pa ti se prosto plače, iako ne znaš ni šta te boli, ni šta si izgubio. Moj djed Rade plašio se ne samo životinja, zmija, žaba i daždevnjaka, nego je zazirao i od mnogih sprava i mašina. Od pušaka, termometara, vaservaga i tako dalje. Ni pod kakvim izgovorom u našu kuću se nije mogla unijeti puška. Ni puna, ni prazna, ni pokvarena, ni rastavljena. Od pogleda na termometar, djed je dobio vrtoglavicu i stuživalo bi mu se u stomaku. Međutim, jedino je prema satu od uvijek imao neko strahopoštovanje, gledajući u njemu tajanstveno biće koje živi svojim zagonetnim životom. Nije ga čak volio ni u ruke uzeti, bojeći se da ga na neki način ne obesvijesti i uprlja. Djedov rođak Savo, stari lopov i nikakva vjera, često bi se oko toga dohvatio s djedom. Ma kako ti to zazireš od sata kao da je pred tobom živ stvor, ha? Pa dašta nego je živ. Sad živ? Živ, Bog me, i 10 puta mudriji nego ti. Mudriji od mene? O, vidi ti njega. Da, da, upo dana, upo noći, kad god ti drago. Samo ga otvoriš, a on ti cek, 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 cek. Toliko i toliko sati. E, dragi moj, a ti ne znaš ni na koliko si mjesta šupalja, kamo li što drugo? Prema jednom satu, brate Savo, ti si jedna obična bena. Došao sam nego bena. Kod Bavića se peče rakija, a ja ovdje kod tebe džaba tupim zube. E pa doviđenja. U našoj kući, otkada se zna i pamti, nikad niko nije imao sata, niti je ko znao da po njemu čita vrijeme. To gledanje u sat za mog djeda bila je jedna isto tako tajanstvena i pomalo nadprirodna umješnost kao gatanje u dlan. Ako si rođen za to, ti ćeš tu rabotu i naučiti. Ako nijesi, džabe ti je. Da žene ne znaju u sat i da to nisu ženska posla, to je za djeda bila jedna stvar koja se sama po sebi razumije. Jedne godine i naša kuća dobi sat. Dobio ga je djed od svog pobratima i prijatelja, nekog Petraka sa Marđije po zanimanju. Taj ti je čitave godine lutao ispod grmeča od sela do sela i ljudima pravio i popravljao samare, propijajući svoju zaradu često još i na licu mjesta uz domaćina kod koga je radio. Evo ti, pobratime, ovaj sat. Ovo ćeš mi sačuvati za dogodine.
Zaradio sam ga u dobra čovjeka, pa mi je sve strašivo da ga gdje god ne propijem. Sat je bio zaključan u djedov sanduk i na njega se brzo zaboravilo, sve dok ja jednog dana ne doperjah iz škole, ponosito se šepureći. Djede, djede, ja znam gledati u sat. Učili nas u školi. Idi, Beno, gdje će dijete znati u sat? Ajde, de, da si ti bar vojsko služio, drugo bi bilo. Boga mi, djede, znam. Znam ga i naviti pa da ide. E, laži samo, laži. Pa daj vamo pa ćeš vidjeti. A jako? Edam. Daj, djedo, molim te. Samo mrvicu da ti pokažem. A ja? Ništa nije pomagalo. Tako ocijenjenu stvar staviti u dječje ruke, to je za djeda bio odveć veliki rizik. Sljedećeg Miholjdana pobratim Petrak ne pojavi se na našoj slavi. Djed se zabrinu. Da nije bolestan, Bog ti ga vidio. Propitivao se za njega u varoši, na stočnoj pijaci, ali od pobratima ni traga ni glasa. Te jeseni niko ga pod grmečom nije vidio. Jednog popodneva, tek što stigo iz škole, djed me tajanstveno pozva u svoj sobičak. Bio je sam kod kuće. Od dervam. Evo ti ovaj sad, pa probaj. A znaš ga naviti, veliš? Znam. Deder. Starac me usjede na svoj krevet, stavi mi sat u ruke i bez daha se zagleda u moje prste. Radi, kuca. A znao sam ja da je on živ, rđa jedna. Živ i zdrav. Ma ko to, djede? Moj pobro, da je on mrtav i njegov bi sad umro. Pa da, tako ti je to. Toga popodneva djed je bio toliko udobrovoljen da me je naveče čak i u mlin poveo. Dodugo u noć sjedili smo na mlinskom pragu i gledali pun mjesec, nas dvojica, velika i mala Bena. A okolo su regatale žabe, pa uz tu kreketaljku nisi znao jesi li još na zemlji ili zajedno s mjesecom roniš kroz rasperijane naviljke oblaka.